gospodine Kartesa i ja kao izvornik divijske reprezentacije. Jako sam sretan da se ovaj turnir ipak održava. Znamo da su mnogi turniri ove godine otkazani, da su veliki problemi u organizaciji. Sam nedavno Moskva otkazala turnir i znamo kakva je situacija. I htio bih se naravno zahvaliti svima koji su pomogli u organizaciji turnira, gospodinu Moraviću, gradu Splitu, županiji Splitsko-dalmatinskoj, tenis klubu Split, Hrvatskom teniskom savezu koji je isto partner u organizaciji, da je uopće došlo do toga da se turnir organizira. U Hrvatskoj što je Boga Gojo, koji je naš DS Cup igrač koji je igrao u Indije, Nino Serdarušić koji je također DS Cup reprezentativac i Duja Juković koji je prošli tjedan osvojio Future. I njega puno očekujemo, mladi ima 19 godina i to su pozivnice trenutno koje su za glavni dio turnira. A je super, jako sam zadovoljan da je došlo do organizacije turnira, stvarno u ovim zahtjevnim vremenima kad je puno turnira otkazano, evo, uspjeli su se grad Split, županija, savez, gospodin Moralić, uspjeli su stvarno da organiziraju turnir i jako sam sretan na to. Koliko je on bitan prije svega za mlade hrvatske igrače? Pa jako je bitan jer mladi hrvatski igrači će tu dobiti pozivnice u glavnom turniru, danas je već objavljeno, igrač je Gojo koji igrao i Davis Cup protiv Indije, Serdarušić koji je bio u timu i Duja Ljuković će biti u glavnom turniru.